Poštovani gledatelji, dobrodošli u rubriku Uključi se, uključi sve. Ovoga puta posvetili smo je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama. Naime, potaknuti kampanjom Kad gluhi i slijepi rade zajedno, zabavili smo se pitanjem kako televizijski program prilagoditi ovim osobama. Prilog je pripremila kolegica Dolores Vlaho-Paulić. Dostupnost audiovizualnih usluga osobama oštećenog vida ili sluha u Hrvatskoj, stanje i perspektiva bila je jedna od tema 7. dana elektroničkih medija u Opatiji u organizaciji udruga Hurin i NUT, Hrvatske regulatorne agencije za mrežne djelatnosti te Agencije za elektroničke medije. Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva pokrenula je projekat Kad slijepi i gluhi rade zajedno, onda svi razumiju. Jedna od kampanja je Želimo modernu televiziju. 20.000 osoba u Hrvatskoj ne može pratiti televizijski program na adekvatan način, te su nastojanja da se u 21. stoljeću to i promijeni. Projekt Kad slijepi i gluhi rade zajedno, onda svi razumiju, nastao je iz ideje predstavnika udruga slijepih i udruga gluhih, a prema potrebama članstva vezano uz probleme koje je članstvo izražavalo duže vrijeme uz praćenje televizijskog programa. Projekt je odobren od strane Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva i kampanja Želimo modernu televiziju je dio tog projekta. Dakle, 5 udruga slijepih i gluhih, to su udruge gluhih i nagluhih Primorsko-goranske i Osječko-baranjske županije, te udruge slijepih Istarske, Međimurske županije i grada Zagreba. Ovim projektom zagovaraju pravo na prilagodbu televizijskog programa. Mi smo krenuli od toga da zakonski imamo regulirano pravo na prilagodbu televizijskog programa. Naime, pravo na pristup informacijama, pravo na uživanje u kulturnim i umjetničkim sadržajima je jedno od temeljnih ljudskih prava, normalno tako i pravo osoba s invaliditetom. Regulirano je svim zakonskim propisima u našoj državi, između ostalog i zakonom o HRT-u, u kojem stoji da će HRT postupno prilagoditi televizijski program, a ustanovili smo da se to ne događa, nego je stanje zapravo i gore nego što je bilo prije 10 godina. Ja mogu nešto više govoriti o problemima koje osobe s oštećenjem vida imaju u praćenju u televizijskog programa, jer moj ostatak vida je 5%. Dakle, slijepe osobe ne mogu pratiti na televiziji filmove strane proizvodnje koje imaju titul. Znači, za slijepe osobe bi trebala biti sinkronizacija takvog programa uz nešto što je standard u svijetu u posljednjih 20 godina, to je audio deskripcija ili ti narativni opis scena. Digitalna tehnologija omogućava, pruža mogućnosti da svaka osoba gleda isti program u obliku koji njoj odgovara. Osoba koja vidi i čuje, gleda će ga ovako kako ga sada se pušta na televiziji. Osoba s oštećenjem sluha uključit će se titul ili tumača znakovnog jezika, a slijepe osobe bi uključile sinkronizaciju i audio deskripciju, sinkronizaciju ako je riječ o stranoj proizvodnji. Znači, sve ono čemu mi težimo, želimo, da je sve u zapravo daljinskom upravljaču, da se na daljinskom odabere, dakle, onaj kanal prilagodbe koji je potreban osobi. Imate li možda i neke primjere u nekim zemljama da se to već čini ili su neki pionirski pothvati u tom smjeru? Ne, dakle, počeci audio deskripcije su u Sjedinjenim Američkim Državama, još 1981. su tamo započeli sa prilagodbama i standard za audio deskripciju postavljen je u Sjedinjenim Američkim Državama. Nakon toga se prenio prvo u Veliku Britaniju, zemlje, dakle, koje su, dakle, engleskog govornog područja, Australiju. U Europi tijekom 90-ih, dakle, prilagodilo se dosta programa, čak do 80% u razvijenim evropskim zemljama, Njemačkoj,
Francuskoj, skandinavske zemlje su poprilično daleko otišle, ali ima i nekih primjera unazad 5-6 godina u manjim zemljama u Europi, recimo u Slovačkoj je u vrlo kratkom vremenu 20% televizijskog programa prilagođeno slijepima i zakonom je utvrđeno da su komercijalne televizije do 3% obvezne na sadašnjoj razini prilagođavati, a onda se obično po etapama prilagodbe po godinama taj postotak diže. Ono što je cilj ovog projekta bio i da, osim da pokrenemo prilagodbu, da pokrenemo i javnu raspravu o utvrđivanju zakonske, daljnje poboljšanju zakonske regulative. Recimo ono postupno iz zakona o HRT-u da se utvrdi. Razdoblje od recimo 10 godina i dinamika u tom razdoblju, koliko je to programa i kojeg programa koje će se prilagođavati za slijepe i gluhe. Mi znamo da je nemoguće u kratkom vremenu prilagoditi program, ali moramo s time započeti. Evo, što možete reći o današnjem danu i raspravi koja se ovdje vodila, odnosno onome sve što smo mogli čuti? Jeste li zadovoljni, niste? Da, pa mi pozdravljamo što je dakle ova tema, konkretno dostupnost audiovizualnih sadržaja osobama oštećena i vida i oštećena sluha, uvrštena na ovogodišnje dane elektroničkih medija. Pozdravljamo to što se unazad nekih mjesec dana, tu negdje je i naša kampanja započela, projekt je počeo na početku godine, na Hrvatskoj televiziji počelo tražiti rješenja, ide se prema oformljavanju jednog odjela koji bi se bavio prilagodbama. Dakle, nešto se pomaklo, sad samo dakle, očekujemo da svi zajedno sjednemo za stol i dogovorimo i dakle tu postupnu prilagodbu, jer ne bismo voljeli, što nam se znalo događati, da drugi o nama odlučuju bez nas. Dakle, moraju sjesti za stol i predstavnici televizije i odgovorni za donošenje zakona i predstavnici udruga koje su se time bavile, dakle samom prilagodbom i temeljnih udruga u kojima je članstvo, u kojima su slijepe, slabovidne, gluhe i nagluhe osobe, jer se tu najbolje zna potreba. Provoditelji projekta žele nove tehnologije koristiti u cilju povećanja neovisnosti i kvalitete života osoba s invaliditetom, te potaknuti javne službe i javna tijela na informiranje i komuniciranje u obliku koje je za njih prihvatljiv. Na našem području je situacija takva da nakon 15 godina od kada je kanal RI počeo službeno djelovati, smo mi prisutni u medijima na kanalu RI. Prevodili smo u većini slučajeva uvijek vijesti ili nekakve tjedne informativne emisije. Shvatili smo da to i baš i nije ona prava informacija za gluhe, tako smo to malo stavili sa strane. S druge strane prevodimo političku emisiju Županjski aktualni sat, Županjski aktualni sat kao važnu informaciju za gluhe sa ovog područja, da znaju što se kod njih u njihovom okružju zbiva i ono što bi se moglo napraviti. Prevodimo emisiju Uključi sve, koja je namijenjena i za senzibilizaciju šire javnosti za osobe s invaliditetom. Koliko ste zadovoljni vi sa ovim današnjim danom? Pa današnji dan je dio kampanje. On se uklapa u tu nacionalnu kampanju koju provodimo, kad slijepi i gluhi rade zajedno, svi razumiju. Pored ostalih stvari, prezentirali smo i projekti u Zagrebu, prezentirat ćemo još u Rijeci, u Gradskoj vijećnici, u svim sredinama gdje god možemo, tako da ovo je dobar način da direktno na mjestu gdje se odlučuje o mogućnostima, gdje se preporučaju stvari koje bi se trebali učiniti, a ovo je nešto što se treba učiniti u nekom razumnom periodu, je pravo mjesto da se to i kaže. Tako da smatramo da ovo samo plus dodana vrijednost na ovo što smo do sada radili. Za osobe s oštećenjem sluha prilagodba televizijskog programa nešto je jednostavnija za primjenu. Istovremeno u studiju imate kameru i jednu kameru i drugu koja snima normalno sve što se događa. Ne mora ići u isto vrijeme jedna i druga stvar, dakle prevođenje toga. Međutim, u reprizi koja će biti nakon nekog vremena, vi samo spojite jedno i drugo i dobijete prilagođen program za gluhe osobe. Oni ne moraju sad pitati nekoga u okolini, čuj što su oni to pričali, nego znaju da će za 2, 3, 5 ili 10 sati moći vidjeti istu tu emisiju prilagođeno njihovim kodovima, odnosno načinima primanja informacije. Prema tome, to je nešto što samo treba svijesti. Ne treba ni novaca previše,
jest da košta možda to tehnika i tako dalje, ali dakle nije to onako skupo da neko mora sjediti sa daktilograf neki pisati ili slično. Eto, o tome se nije mislilo, iako mi o tome jako puno pričamo. Koliko je javnost danas senzibilizirana za probleme osoba koje imaju određene poteškoće u praćenju javnih programa? Ako mislite na opću populaciju, moram reći da je sve više zapravo senzibilizirana javnost. Što se tiče ustanova i tako nekih koji bi zapravo trebali učiniti, još uvijek su malo tvrdi. Međutim, ono što nama pomaže u cijeloj priči, ne samo naša priča i naše objašnjavanje, nego su to i neki zakoni. Mi smo unazad, recimo 10 godina, sudjelovali u izradi gotovo svih zakona koji su vezani za prilagodbe bilo televizijskog programa, bilo nekih drugih aktivnosti, socijalne skrbi i tako dalje. Između ostalog i u Zakonu o elektroničkim medijima smo sudjelovali, dakle ovo je naša, ne govorimo o gluhima, nego osobama s invaliditetom, mi smo sudjelovali u tome da konačno uđemo u zakon, razmišljajući u Zakonu o HRT-u, dakle to su uistinu naše aktivnosti koje smo mi znali smo, ako nešto uđe u zakon, tada se to nešto negdje i mora početi realizirati. Istina je da to već dugo postoje zakoni, ali da su prilagodbe, odnosno taj dio kad govorimo o elektroničkim medijima, izrazito spori. Jasno, objašnjenja su uvijek da se nema novaca, ali kao što sam prije rekla, nisu uvijek potrebni novci, možda puno manje nego ono što oni računaju ili što misle da bi trebalo, puno više je potrebno svijesti. Primjer gdje imamo prilagodbe je na neki način evo i javna televizija, evo i naša lokalna ima mogućnosti, no komercijalne druge vidim da se nisu u to uključili. Ne, ja sam se zapravo iznenadila danas kad sam vidjela prezentaciju gospođe iz elektroničkih medija, iz Agencije za elektroničke medije, gdje je nabrojala čitav niz televizijskih emisija koje su navodno prilagođene. Ja vam moram reći da nijednu osim OTV-a za koju znam da se prevodi, Riječka prevodi povremeno, Varaždin isto tako ali mnoge one televizije koje navodno imaju prilagodbu, ja nisam sigurna da su baš one, odnosno da su to te prilagodbe koje su korisne gluhim osobama. Moguće one imaju neke prilagodbe za koje mi ne znamo kako pomažu, odnosno kako su informativne za gluhe osobe. A koje su ispravne prilagodbe i koji se može izvoditi? Dakle, ovako, ispravna prilagodba je zapravo, danas je bio jedan dobar slajd kolegice s televizije, koja je pokazala, dakle, istovremeno i znakovanje i istovremeno i titl. To je, dakle, idealna televizija za gluhe, jer tada on, svaka od tih osoba, prema svojim potrebama, svojim mogućnostima, izabere kanal koji će primiti. Već sam govorila o tome da se radi o heterogenoj grupi, pa prema tome neko je orijentiran na znakovanje, neko je orijentiran na čitanje, dakle titla, prema tome to je idealno. Međutim, ako ne možemo tako idealno napraviti, tada ćemo to napraviti da lakše prevladamo tu komunikacijsku barijeru, jasno sa prevoditeljima, odnosno sada po novom prijedlogu zakona stručnim komunikacijskim suradnicima. Znači, stručni komunikacijski suradnik je osoba koja je kvalificirana do te razine i educirana kroz određene seminare, kroz određene aktivnosti. Mi nemamo u ovom času mjesto gdje se ta osoba educira, ali iz prostora djece, gluhih roditelja, onih koji imaju bazično više spreme ili visoke spreme, mi dakle još nadograđujemo kodekse ponašanja, učenje novih znakova, jer je i znakovni jezik jezik koji se razvija, prema tome i tu treba puno raditi. Znate kako vi u engleskom seme nekako trenirate sve više da u nekakvom prostoru izvornih govornika, tako se i znakovni jezik razvija. Prema tome, stalne edukacije tih osoba su jako bitne. Ono što je zapravo još je najvažnije, što smo konačno ne samo mi osvijestili, nego i ministarstvo koje je prije predlagač ovog zakona, jest to da mi moramo dobiti zanimanje. Zanimanje će biti stručni komunikacijski posrednik, a zanimanje će se steći, dakle, bazičnim obrazovanjem u višoj ili visokoj spremi sa još jednom ili dvije godine studija u okviru ustanove za obrazovanje odraslih, koja se zove Adjutor, sa verificiranim programima ministarstva obrazovanja. Prema tome, nakon toga će moći zapravo izaći osobe koje su kvalificirane, koje mogu, za koje možemo reći da stvarno odrađuju posao kvalitetno i stručno. Do sada mi imamo pojavljivanje razno raznih situacija. Jasno da Hrvatsko društvo tumača, obzirom da sam ja predsjednica tog Hrvatskog društva tumača i prevoditelja znakovnog jezika za gluhe osobe, imam nekakav pregled svega što se događa i one kolege koje su do sada bile, koje su duže vremena recimo u toj praksi, svakako da su i kvalitetne i tu nemamo što puno mijenjati. Međutim, kroz naše tečajeve koje mi radimo na svim razinama i radimo ih po cijeloj Hrvatskoj, događa se to da vam ljudi koji završe dva
3 stupnja, eventualno 2 stupnja, bez prakse, bez ičega, odjedan puta počinju držati tečajeve, odjedan puta su ti koji sebe smatraju kvalificiranima i kompetentnima. Mislim da izbjegnemo zapravo te neke aktivnosti, mi ćemo evo sad konačno dobiti i verificirane diplome, prema tome znaćemo ko to može raditi. Je li na nivou države evo, i vlasti došlo do toga da budu sve osobe s poteškoćama ravnopravni članovi društva? Pa evo, ovo su sve pokušaji, ne pokušaju, ovo su nastojanja da mi zapravo izjednačimo njihove mogućnosti. Sve ove sva tehnička pomagala, sve što se događa po pitanju i svijesti, i ljudske svijesti i nekakvih prilagodbi, svakako dolazi u tu kategoriju izjednačavanja mogućnosti osoba s invaliditetom sa nekakvom širom okolinom. Međutim, ne mogu reći da je to baš sve baš sjajno i bajno. Još uvijek ta populacija, odnosno osobe s invaliditetom, moraju biti zajedno i ono što je zapravo bitno, jedino zajedno, dakle unutar različitih kategorija oštećenja, moramo zajedno nekako rušiti te barijere kako bismo i tim osobama poboljšali kvalitetu, odnosno izjednačili njihove mogućnosti. Radi se puno na tome, konvencija je dala strašan vjetar u leđa i konvencija moramo je dobro razumjeti i moramo je dakle stvarno svima stavljati pred nos, svima onima koji mogu odlučivati o nekim aktivnostima u životu osoba s invaliditetom. Ne, Anton, ne. Šta kaže Anton? To me ka... Tata, kada ću ja gledati, trenit ću samo bez tvoje mišljenja. I sad je tigar iskočio iz žbunja i pojurio za krdom. Stvarno? Bojim se za jednu krdu. Ma ne, nije ulovio ni jednu. Toj! Hvala ti, bako, što gledaš za mene. U ono vrijeme kada smo ja i tata gledali na televiziji Prvi čovjek stigao na mjesec, do sada program televizije Ništa promjena bolje prema gluhim osobama. Moja baka je davno preminula. Ali unatoč tehnološkom napretku, televizijski program nije prilagođen slijepim osobama. Ja sam suvremena žena. I ja sam suvremen muškarac. Mi želimo modernu televiziju.